Hej draga, ja sam Petra Čutug, a ovo je Život na visokoj vibraciji. Dobrodošla u ovu epizodu koju si sada s razlogom pustila play, da ju čuješ ili gledaš, jer moja namjera je da ovo bude epizoda koja će biti znak koji već dugo čekaš, da će ova epizoda biti gorivo koje će potpaliti tvoju unutarnju vatru i da ćeš nakon ove epizode napraviti taj korak, napraviti to nešto što će ti donijeti drugačiju, željenu realnost. Odmah ću biti jako direktna i reći ti ovo. Ne treba ti više motivacije u životu, treba ti dosljednost. Mi danas živimo u eri gdje nam je toliko toga dostupno. Znanje o radu na sebi. Ne moraš više ići u neki ashram, čekati godine i godine ti neki učitelj da tvoju mantru, da naučiš neku tehniku. Znači sve nam je dostupno i u vremenu gdje čovjek ima doslovno sve na pladnju, ljudi ne uzimaju ništa. Zato što mi imamo taj jedan izgovor koji sad smo počeli koristiti za mnogo toga, a to je nisam motivirana. I onda kada trebaš ići trenirati, a ne da ti se pa kao trebam se motivirati, pa kad trebaš napraviti nešto za svoj biznis, a nisam motivirana, pa osjetiš da negdje nešto u tom životu nije ok, želiš unaprijediti neki svoj aspekt i bila si na edukacijama, znači imaš znanje, ali si kažeš ok, trebam još poslušati priče ljudi, trebam se inspirirati, treba me neko motivirati. Motivacija je fantastična, ali ne možemo provesti cijeli život čekajući da budemo stalno motivirani. Ja ću biti jako iskrena prema tebi. Na svoj put duhovnog razvoja, jako intenzivnog, sam krenula kad mi je bilo 16 godina. Sada imam 35. I od tog dana, kada sam sa 16 godina inicirana u svoju meditaciju, nije prošao niti jedan dan u mom životu da ja nisam 2 puta dnevno izmeditirala. Da li misliš da sam bila svaki dan motivirana? Da li sam bila, wow, idem meditirati? Ne, iskreno. Pitala sam se često, pogotovo u početku, zašto ja ovo radim? Ovo je teško. Suočavam se sa nekim scenama, suočavam se s nekim mislima i emocijama koje mi nisu ugodne. Puno puta sam htjela odustati, ali nešto me vuklo. Samo sam si rekla, ok, isključi sve te misli, samo sjedni jer znaš kako se osjećaš nakon toga. I ti znaš isto, možda ti se neki puta nije dalo trenirati, ali nakon treninga, osjećam se dobro jer se drugačije kemijske reakcije dogodile u tvom tijelu nego da si ostala sjediti, čekati, ležati, jesti čips i slično. Promjena se dogodi kad se mi pokrenemo. Da bismo mi uspjeli u nečemu u životu, u bilo čemu u životu, da bismo napravili neku promjenu, da bismo došli do nekog željenog cilja, jako je važna ta dosljednost. Važan je taj kontinuitet. Jer ako samo jednom odemo na neki motivacijski seminar i čujemo priče drugih ljudi, čujemo kako se taj mentor, ta osoba kako je promijenila svoj život. I tebi to sve tada zvuči wow, osjećaš kao da, to je to. I možda na tom seminaru niti ne dobiješ neke alate ili ih dobiješ, ali negdje ih zaboraviš. Nakon par dana, možda već i sutradan, vraćaš se u svoju realnost, u svoju svakodnevnicu i ako ne napraviš promjenu u smislu da koristiš to znanje koje si dobila, da svjesno dišeš, da napišeš novo uvjerenje i vježbaš da to uvjerenje postane tvoja stvarnost, tvoj život će vrlo brzo postati opet tvoj isti život. Trčat ćeš na istom kotaču, bit ćeš isti hrčak. Ništa se neće dogoditi onda kada se samo motiviramo. Praksa je ta koja čini promjenu u svemu u životu. To je put kojim ja idem i u koji jako vjerujem i to je ono što iznutra osjećam da je moja svrha i kroz ovaj video i kroz sve ovo što radim već 14 godina, a to je stvarno želim da ima više ljudi u ovom svijetu, više žena koje svaki dan rade svoju duhovnu praksu, koje postavljaju svoje ciljeve, koje svaki dan energetski se usklađuju sa svojim ciljevima i tako koračaju prema promjeni. Jer svaka osoba koja želi biti uspješna, ako neko hoće biti uspješan sportaš, on treba nekoliko puta dnevno ići na trening. I zamisli da 3 puta dnevno trebaš tražiti motivacijski video i čekati, ok, samo da se motiviram, pa ću onda javiti treneru da ću doći. Ili neka pjevačica koja želi biti uspješna pjevačica. Njoj se možda ne da toliko vježbati sati. Ne traži svaki puta motivacijski video, nego jednostavno ponekad isključiš taj racio i jednostavno samo to napraviš. Sve imaš. Ja vjerujem da u ovom trenutku
imaš jako puno resursa u sebi. Ja vjerujem da si osoba koja već je bila možda na nekoj edukaciji, da možda imaš i neke najosnovnije tehnike koje si možda zaboravila. Ali hajde danas, ajde nešto napravi. Ajde sjedni i 3 minute svjesno diši. Hajde umjesto toga da se voziš autom, hajde prošeći ako ti je zdravlje narušeno. Hajde danas napravi to nešto za svoj posao ako želiš imati više klijenata. Imaš u sebi samopouzdanje, imaš i znanje. Bolje je dovršeno nego savršeno i hajde danas to napravi. Bez razmišljanja, bez potrebe da te neko motivira. Jednostavno isključi sve misaone procese, udahni, broj do 3 i samo to napravi. Bićeš jako zahvalna sebi, drugačije ćeš se osjećati kada prelomiš, kada jednostavno iz dana u dan budeš kontinuirana i kada ćeš raditi tu svoju praksu, kada ćeš raditi svoje navike. Na primjer, i samo promjena jedne misli sada će napraviti razliku u tvom životu. Ali da bi ta misao zaista postala naša stvarnost, mi trebamo to kontinuirano vježbati. Tako se i mijenjaju naša uvjerenja. Uvjerenja se ne mijenjaju preko noći. Kogod je to rekao, to nije baš ispravno, jer da je tako ne bi bilo osobe koja ima ograničavajuća uvjerenja. Znači, ako sada si svjesna da si stalno govoriš da nešto ne zaslužuješ, da ti je život loš, a hajde sada zapiši svoje novo podržavajuće uvjerenje i prije nego što utoneš večeras u san, ponovi to uvjerenje 6 puta. Osjeti da je to tvoja nova stvarnost. Probudi te emocije. I sutradan, nemoj odmah tražiti motivacijski video, nego prvo, ujutro, opet ponovi to svoje uvjerenje. Znači, sada budi kontinuirana u nečemu i vidjet ćeš da će se promjena početi događati. U čemu god. Potrebna nam je dosljednost, a ne stalna motivacija. Ono što sam primijetila danas i razgovarala sam sa mnogo svojih kolega je to da danas mnogi ljudi samo idu od edukacije do edukacije i imamo danas sve statistike da ljudi kupe svaku moju edukaciju, onda je završe 13%. Znači nije da ti se ne sviđa jer kupiš iduću. Sviđa ti se ideja o promjeni, želiš promjenu, ali ne možeš. Jednostavno imaš toliko izgovora da ne uspiješ proći cijelu edukaciju, da ne uspiješ implementirati to svoje znanje. Tako da bi voljela ti sada reći da se prisjetiš znanja koje imaš i da ga počneš danas koristiti. Ja radim istu praksu od svoje 16. godine, znači nadograđujem, ali neke stvari su iste. Isto tako kada želimo ostvariti neki svoj cilj. Mnogi ljudi odustanu, neki nemaju cilj, a neki ga zapišu i onda ostane samo na tome. Taj cilj ostane samo taj trag na papiru. Ali da ti svaki dan, ima to pravilo 2%, radiš na tome da unaprijediš svoju energiju koja će te dovesti do tog cilja i da 2% radiš akcionih koraka do tog cilja. Znači ne moraš cijeli dan ubijati od posla, ne spavati da bi nešto ostvarila, ali kontinuiranost će te dovesti do toga da živiš tu svoju željenu realnost. Tu ima onaj video koji mi se baš svidio, jedan Reels, gdje se utrkuju zec i kornjača. Znači zec predstavlja motivaciju, stalno zeku onako sa mrkvicom ga mame, pa zeko potrči, pa stane pa jede mrkvicu, a kornjača predstavlja kontinuiranost i ona ide polako. Znaš ko je pobjedio? Kornjača. Tako i sa životom. Ne trebamo se stalno motivirati. U redu je da nismo uvijek jedva čekam da radim praksu, da radim neke korake za svoj cilj, ali idem, koračam, jer znam da će me dosljednost dovesti do željene realnosti. To je ono što ti želim i ja se nadam, zapravo vjerujem u tebe da ćeš sada kada ugasiš ovaj video, ovaj podcast, da ćeš napraviti to. Odi treniraj, odi hodaj, odi naruči zdravu hranu, odi napravi tehnike disanja, odi napravi tehnike koje si prije 5 godina naučila na nekom seminaru i zaboravila si ih. Ne treba ti sve novo, uvijek novo, nego koristi ono što već imaš svaki dan. Ako je moja namjera ispunjena i ti ćeš sada ili tokom dana, bez odgađanja, bez razmišljanja, samo napraviti taj neki korak, onda ostavi like ili komentar ispod ove epizode i svakako se pretplati na moj kanal, jer svaki utorak ti donosim nove alate, nove tehnike i dajem ti energiju koja ti pomaže da počneš živjeti život na visokoj vibraciji. Šaljem ti puno ljubavi i vjerujem u tebe.